Tenkovi i oklopni transporteri tadašnje četvrte vojne sile u Evropi 2. sibnja 1992. godine zaustavljeni su u prvoj najvažnijoj bici za obranu Sarajeva i Bosne i Hercegovine. Okupator je ciljao na zgradu državnog predsjedništva, ali poruka onih koji su skoro goloruki branili Sarajevo bila je nema predaje. Mnogi od njih utkali su svoje živote u temelje obrane Bosne i Hercegovine. Poruka je poslana s mezarja Kovači, groblje Lavi i mezarja Stadion, ali spomen obilježja ubijenoj djeci Sarajeva, gdje su danas simbolično predstavnici kantonalne i gradske vlasti položili cvijeće. Danas je pravi trenutak da se sjetimo svih naših šehida i ljudi koji su dali svoje živote kako bi mi danas bili slobodni, kako bi uživali u svemu onome što mi imamo i kako bi imali ono što je najvažnije za svakog čovjeka, a to je naša domovina.